Ali da ne bi ispalo da minoriziramo napore ministra Šipića da se poveća subvencija po grlu djeteta, svaka pomoć pri uzgoju doista dobro dođe. Idemo do kolege Borne Sora, on je friško evo postao otac. Borna, koliko si ti dobio evo za ovu svoju djetetinu? Ili se isplati taj posao? Pa dobio sam par sto eura i nekoliko vrećica plavih od Holdinga. Jel bi onda imao još djece? Pa naravno, mislim, nikad dovoljno plavih vrećica. Borna, dobro, ti nažalost živiš u Zagrebu koji je najsiromašniji grad u Hrvatskoj, pa nema puno ni za djecu. Ali gdje onda u Hrvatskoj najbolje uzgajati djetetinu? Tko najviše daje po kili djeteta ili kako se to već računa? Idemo proći na ploči. Dakle, možete uvijek kombinirati. Dakle, ima se novaca za one koji žele rađati. Ali se treba kombinirati županije, općine i gradove. Od 21 županije u Hrvatskoj samo 9 ih daje novaca. Dakle, još ne daje dovoljno njih. Ali zato kombiniramo gradove i općine. Tako, ako za prvo vaše dijete najbolje otići, preseliti se u općinu Sali tu na Dugom otoku. Dakle, to je 8000 eura. 8000 eura za prvo dijete. Ili ako vas zanima neki grad, možete otoći za 1990 eura, dakle prvo dijete. I onda, naravno, šta ćete? Odgojiti to dijete, malo krene trčat, krene plakat, lagat. I drugo dijete. Idemo drugo dijete. Da li idemo sad u Imotski na 2654 eura? Da, naravno. Ne idemo, nego ostajemo u općini Sali koja daje još 8000 eura. Nevjerovatno 16000 eura s kojima možete neki polovni auto danas kupiti. Dakle, općina Sali. I onda, naravno, to drugo dijete isto počne krast, varat, hodat, trčat, jest sendviče. Dovoljno je vrijeme sad za ići dalje. Di idemo? Da li ostajemo nigdje, u općini Sali? Ostajemo u Saliju. Ne, nije točno, nego idemo dakle na Stari grad, na Hvar, koji nam daje 9290 nevjerovatnih eura za treće dijete, ili općina Lovreć u Imotskoj krajini isto za 9290 eura. Dakle, tu se selimo, selimo se ovdje ili se tu selimo. Dakle, imamo sada troje djece, skupili smo neke prve novce i di ćemo sad dalje. I obišli smo pola Hrvatske već. Već jesmo obišli pola, ali još nismo gotovi s tim. Dakle, kad mi budemo gotovi s tim, ima cijelu Hrvatsku da obiđemo. Ali nije istina, nego jer za četvrto i peto dijete to odjednom rješavati. Dakle, nema sad čekanje seljena. I to idemo gdje? U općinu Vir. Općina Vir daje nevjerovatnih 12400 eura za četvrto dijete i 25482 eura za peto dijete. Dakle, sve skupa sa minimalno tri seljenja i petero djece možete zaraditi nevjerojatnih 62-63 tisuće eura, što je otprilike malo manje nego što premijer zaradi u godini dana. Da, ipak još manje od premijerove plaće, onda se bolje ipak isplati biti premijer nego rađati djecu. Pa dobro, ne znam baš, sa bebama s pet djece je uvijek malo manje kakice. Da, i manje plakanja, da. Borna, hvala ti lijepo. Eto, tako je stanje kod nas. Država roditeljima daje jednokratnu potporu od mizernih 309 eura po djetetu, pa se općine, gradovi i županije trude tu mizeriju malo popraviti, ali komšije su digle letvicu daleko više. Srbija za prvo dijete, po hrvatski dijete ili grlo, sad nudi već 600.000 dinara, po hrvatski 5.000 eura. Za svaku pohvalu, što jest, jest. I taj se iznos onda još progresivno penje po svakom idućem djetetu. Za četvero se može dobiti skoro 5 milijuna dinara. To je po hrvatski oko 40.000 eura. Pazi, 40.000 eura po srpski evra za djecu. Ali oni su o tome napravili promotivni spot koji sugerira da je novac više nego dovoljan razlog da se prihvatite posla. Odrasli vole brojeve. Hoću brata. Za drugo dijete porodice dobijaju 600.000 dinara u ratama, kao i 135.000 dinara jednokratno. Hoću brata. Može da bude u mojoj sobi, vi ne morate ništa da radite. Ministarstvo za brigu o porodici ove mere je donelo kako bi podstaklo natalitet i što bolje pomoglo roditeljima da se snađu u najvažnijoj životnoj ulozi. Sela si brata? E, pa dobit ćeš dva. Blizanci. Yes! Koji je ovaj broj pored treće deteta? Još ga nismo učili u školi. 2.280.000. Vidjeli ste kako su se čale tu po hrvatski ocu u ovom spotu. Oči zasele kad je čuo iznos za treće dijete. Mislim, tko mrtav ozbiljna može napraviti takvu zajebanciju spota nego neko srpsko ministarstvo. Evo pare, dajte blizance. Još bolje trojke ili četvorke. Milioni.
konobar meni troje djece i pita i društvo u ćošku šta će oni. Ali iznos je doista pozamašan. Pa vidimo koliko je atraktivan ženama u Srbiji. Jesu li odmah zalegle s prvim muškarcem koji je nakon ovoga naišao? Pitamo našu kolegicu Vanju Bahilj. Vanja, koliko je tebi kao nemajci primamljiva ova ponuda Aleksandra Vučića? Ovo sad već malo i baca na Roberta Redforda iz nemoralne ponude. Bi li ti to prihvatila? Malo je nezgodno porediti Roberta Redforda sa našim predsjednikom. On je ipak sada čovjek u godinama i zaista nema smisla da mu nabijamo komplekse pod stare dane. Naravno, Robertu. Ali iako su im izgled i nuklearna harizma gotovo identični, financijske ponude im se značajno razlikuju. Naime, Redford nudi $1 milion za samo jednu noć, a Vučić nudi nekoliko hiljada eura za ceo život sa detetom. A taj život na našim prostorima očito ume da potraje dosta posle 18. godine. Naročito ako ne daj Bože deca upišu fakultet. Ovdje ne možeš decu iz kuće istarati ni zapaljenom krpom, tako da se stvarno ne isplati prihvatati takve ponude za tako male novce. Vanja, a koliko su ženama primamljive ove ponude iz Hrvatske? Mislim, nisu velike, ali su iz Hrvatske. Bi li ti vrijedilo ovdje imati djecu? Pa kad su žene u Srbiji čule da Hrvati nude samo 309 eura za dete, a da mi u Srbiji dobijamo čak 5000 eura, naprasno smo shvatile da dalmatinski akcenat možda baš i nije toliko privlačan. A shvatile smo i koliko je naš predsjednik uspešniji, lepši, pametniji, viši od hrvatskog. Čak ni Jadransko more ne može da spase tu finansijsku konstrukciju. Za 309 eura koji Hrvati nude, ne možeš sutra dete ni sa par kugli sladoleda da počastiš u Dubrovniku. A kamoli da mu obezbediš ležaljku i suncobran. Jedino što bih mogla je da detetu sutra kupim slamnati šešir, da ne dobije sunčanicu dok gleda more s obale i pita se mama zašto smo uopšte došli ovdje. Osim, ako uz šešir ne uzmemo i nekog malog magarca pa da kaplju pare i od države i od naplaćivanja fotkanja strancima. Pozmite što da kažem, ali hvala Beogradu na javljanju i na svemu drugom.